drage curke, drago mi je da ste i danas sa mnom. Kao što sam najavila u mom prošlom videu u kojem sam vam govorila o njezi kose i kako oporaviti vašu oštećenu kosu. Nadam se da su vam moji savjeti pomogli, javite mi to u komentarima. Znači, najavila sam vam veliku suradnju između mene i španjolske modne kuće Smash. Postala sam njihova ambasadorica za njihovu proljetno-ljetnu kolekciju Tropical Addiction i vrlo sam ponosna na to. Mislim da je to veliki uspjeh i mogu to zahvaliti i vama. Zbog toga sam se željela obratiti i na mom hrvatskom kanalu, na hrvatskom jeziku, zahvaliti svim mojim hrvatskim gledateljima i svim gledateljima koji razumiju hrvatski jezik pa me prate i na ovom kanalu. Zaista mi to puno znači jer u svaki svoj blog post, u svaki svoj video ulažem puno truda i puno strasti. I zbog toga mi je velika čast i veliko zadovoljstvo surađivati sa Smash linijom. Volim Smash zbog toga što volim sve što oni predstavljaju. Znači, njihova kuća, njihova modna linija ima taj koncept da se moda gleda kroz sreću, da se odjeća nosi sa radošću, da vas vaš ormar svako jutro čini sretnima i da svaki puta na neki način izmislite neku novu sebe. Njihov je koncept u biti da odjeća ne mora biti luksuz i ekskluzivno pravo samo određenog bogatog staleža, već da odjeća mora biti pristupačna svima i da svaka žena mora moći imati u vlastitom ormaru puno odjevnih predmeta koji ju čine sretnom, da može kombinirati svaki dan nešto drugo, ovisno o vlastitom raspoloženju, o tome kako se osjeća taj dan, bez da potroši pravo malo bogatstvo i da bankrotira zbog sve te robe koju je kupila. Znači, njihova odjeća je vrlo cijenom pristupačna, a opet radi se o kvalitetnim komadima robe, znači koji će trajati u vašem ormaru. Njihova odjeća je vrlo trendy, vrlo vesela, puna boja, puna različitih printova i dizajna i zbog toga mi se sviđa. Ja predstavljam njihovu liniju Tropical Addiction i svaki mjesec od travnja do rujna, listopada predstavljat ću vam jedan outfit iz njihove linije, pa nadam se da će vas to inspirirati i prije svega da će vam moji videi biti zabavni. Tropical Addiction linija naravno posvećena je tropskom otočju, znači onom raju na zemlji o kojem svi sanjamo, dugačkim pješčanim plažama, palmama, moru, tropskim pticama i životinjama. Znači, linija je vrlo šarena, eksplozija boja, baš je inspirirana prirodom. I to je nešto što volim i zbog toga sam sretna što mogu predstavljati baš Tropical Addiction liniju. Da vam kažem nešto malo o Smash. Smash linija započeta je u Amsterdamu, znači cjelokupna ideja rođena je u Amsterdamu još 2004. godine i nakon toga su se preselili u Barcelonu. I tu se taj nekako duh Amsterdama i utjecaj Amsterdama spojio sa šarenilom i fijestom, ludilom Barcelone, znači gradom koji je pun života. Ako ste bili u Barceloni znat ćete o čemu govorim. I nastala je linija Smash. Smash danas broji jako puno dućana u cijelom svijetu i zbog toga mi je još veća čast da mogu tako nešto predstavljati. Iz njihove linije već sam predstavila jednu stvarčicu. Ukoliko još niste vidjeli moj video gdje prezentiram Smash torbu iz Tropical Addiction linije, tada ću vam staviti link dolje u infobox pa možete skoknuti i pogledati taj video. Nastojala sam i objasniti outfit, inspiraciju, kako sam ukombinirala pojedine dijelove u outfit, a opet i malo muzike, i malo poziranja, i malo ludosti, pa nadam se da će vam se video svidjeti. Ovdje imam torbicu koju sam predstavljala jer ju baš nosim svakodnevno, pa i sada je puna mojih stvari koje imam unutra. Tako da možete i u ovom videu vidjeti o čemu se radi. Torbica je vrlo lijepa, prekrasnih boja. Volim ovaj cvjetni uzorak i cvjetni uzorak ove sezone jako volim kombinirati sa vojničkim, znači military stilom. Mislim da je baš ono lijepi kontrast između nekako više djevojačkog, romantičnog, nježnog, cvjetnog printa
i tog ozbiljnog military stila, baš nekako ih volim kombinirati zajedno. Ova torbica je nekako srednje veličine, ali je vrlo prostrana. Puno mi stvari stane u nju, znači i kozmetička torbica i moj veliki novčanik u kojem ima malo novaca, i videokamera, i fotokamera, i šta još, ne znam, knjiga i šta sve ne, jako puno toga mi stane unutra. Bočica s vodom u ovo toplo vrijeme, znači sve i svašta, a možete ju nositi i preko ramena jer se da podesiti. Znači baš uživam u ovoj torbici i puno hvala Smashu, a ostale stvari... A ne mogu vam to još otkriti, morat ćete ostati sa mnom i pratiti dalje moje videe, gdje ću vam dio po dio, malo po malo predstaviti Smashovu kolekciju Tropical Addiction, proljetno-ljetnu liniju živih boja i veselja. Pa skoknite do njihovog web sajta, posjetite ih, a meni možete ostaviti komentar i ništa, puno vas volim i gledati ćemo se opet uskoro. Velika pusa iz Italije i Smash! I stare at you.